Za soju nakon njezine sjetve prvih 6 tjedana je ključno da se ona oslobodi od prisustva korovskih vrsta. Zato u našoj ponudi mi možemo ponuditi različite pripravke. Konkretno za sam početak ili za primjenu nakon sjetve prije nicanja, to je herbicid Frontier. Njega preporučujemo u kombinaciji sa nekim partnerom. Prednost mu je što ima aktivnu tvar koja je na neki način vrlo niskog rizika da se pojavi rezistencija. Primjenom osnovnog tretmana proizvođači kupuju vrijeme. Znači oni na taj način omogućuju da se bolje pripreme za sljedeći tretman, a u tom kontekstu mi preporučujemo proizvod Korum. Korum je već jako poznati brend proizvođačima soje i mi smo zapravo htjeli dati neke preporuke koje se tiču takozvane split aplikacije, posebice za one terene gdje se javljaju uz jednogodišnje i višegodišnji korovi. Naravno, tu smo spomenuli i problem divljeg sirka. Upravo je soja fenomenalan primjer gdje oni imaju mogućnost primjenom Focus Ultra pripravka da taj korov eliminiraju, znači dugoročno, i da naprave prostora za sjetvu i drugih ratarskih kultura.